Dobar dan. Od sredine prošle godine Križevci su dio europske inicijative koje je cilj stvoriti 100 klimatski neutralnih gradova do 2030. Za sada se na dvije javne zgrade, Razvojnom centru i Gradskoj knjižnici, nalaze dvije solarne elektrane, svaka snage 30 kW, u koje su investirali sami građani. U planu je i iskorištavanje geotermalne energije. Vizija europske inicijative Gradovi budućnosti jugoistočne Europe je učiniti gradove najbolje mogućim lokacijama za život, rad i posjet. Naime, danas u njima živi većina stanovništva. Tako su Križevci uz Maribor, Sarajevo, Skopje i Niš među 15 gradova laboratorija Europe koji će tijekom 3 godine od Europskog instituta za inovacije i tehnologiju te drugih europskih fondova dobiti stručnu pomoć i oko 7 milijuna kuna za transformaciju grada u održivi i klimatski neutralan grad. Križevci do 2030. žele biti energetski neovisan grad, potpuno usredotočujući se na svoje lokalne resurse, na geotermalnu dostupnost solarne energije, isto tako na kvalitetu zraka koju želimo zadržati, koja je i sad na visokim razinama, i definitivno razvojem dalje industrije i zelenih poslova. Zaista želimo biti pilot mjesto koje će biti okosnica za cijelu jugoistočnu Europu kao područje gdje valja tražiti primjere dobre prakse. Tim dugoročnim procesom preobrazbe želi se stvoriti grad otpora na krize i klimatske promjene s pravedno raspodijeljenim resursima dostupnima svim građanima. Projekti na koje smo posebno ponosni su izgradnja fotonaponskih elektrana sa participacijom naših građana, dakle pomoću platforme crowd investiranja. Naravno da to je model koji želimo što više replicirati, učiniti javne zgrade energetski samodostatnima, istovremeno potičući i naše sugrađane da što više implementiraju solarne elektrane na vlastite krovove. Poznato je da su prije 2 godine na krov Razvojnog centra postavljene 144 solarne ćelije, a godinu dana kasnije i njih 120 na Gradsku knjižnicu. A sve zahvaljujući križevačkim solarnim krovovima. Idejni začetnik i glavni nositelj tog projekta je Zelena energetska zadruga, kojoj su građani ulagači dali mikrozajmove na 10 godina. Ujedno su Križevci prvi grad u Hrvatskoj u kojem su građani grupno financirali neki projekt obnovljivih izvora energije. Ova elektrana na Razvojnom centru je bila 230 tisuća kuna investicija i investicija na knjižnici 172 tisuća kuna. Dali smo priliku građanima da ulože u takav projekt zato što se kroz uštede može vratiti njima nekakav povrat na investiciju, tako da nije da grad iz proračuna javnog novca plati elektranu, nego da damo priliku građanima. Na ovom projektu u Razvojnom centru su mogli dobiti 4,5% kamate na svoju investiciju, dok je na knjižnici 3%, jer je nešto manja potrošnja na lokaciji. Ta je kamata veća nego ona od 2% na godinu koju bi građani da su novac uložili u štednju dobili u banci. Dodajmo da je elektrana na Razvojnom centru prošle godine proizvela 44,5 megawatt sati električne energije, od čega je oko 90% potrošeno na lokaciji, a na knjižnici oko 35 megawatt sati, što zadovoljava 61% potrošnje. Međutim, to je samo dio i etapa onoga šta slijedi i u smjera u kojem idemo. Naime, postavljamo bateriju koja će skupljati viškove električne energije, samim time kako bi se ti viškovi mogli trošiti i na punionicu električnog automobila koja je postavljena i ovih dana bit će puštena u funkciju. I samim time radimo na tome da Križevci ipak budu zeleni grad i da se racionalno troši svi dostupni resursi. Imamo još nekoliko javnih zgrada na koje bi mogli po ovom principu postaviti elektrane gdje bismo opet htjeli uključiti građane i kroz neke možda još inovativnije modele tipa vouchere na javne usluge ili nešto slično, to trenutno razmatramo i nadamo se da ćemo kroz iduću godinu postaviti još nekoliko novih elektrana gdje će biti uključeni građani. Na području grada imamo 20 domaćinstava koje imaju već instalirane fotonaponske elektrane, ali očekujemo puno veći investicijski ciklus u narednim godinama, budući da upravo ta kućanstva koristimo i kao kroz promotivne akcije, a i definitivno kroz akcije koje imamo na javnim zgradama. Dakle, želimo osvijestiti nužnost ulaganja u obnovljive izvore energije kako bi i sama kućanstva postala ekonomski održivija.
A da bi se tomu pridonjelo, u kolovozu je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost otvorio natječaj za sufinanciranje ugradnje fotonaponskih panela na obiteljskim kućama. Zbog velikog zanimanja zatvorio se za samo tjedan dana. Budući da Križevci nisu područje posebne državne skrbi, ani brdsko-planinsko, moglo se sufinancirati najviše 40% investicije, odnosno dobiti maksimalno 37.500 kuna po kući. U zadnjem pozivu Fonda za zaštitu okoliša što se tiče solarnih panela za kućanstva bio je uvjet da se moraju kućanstva biti A, B ili C energetski razred, pa je na području grada još puno više bilo interesa za onom mjerom energetske obnove kuća, uopće da se podigne energetski razred. Ali primijetili smo, budući da imamo lokalno mjeru gdje sufinanciramo sa 3000 kuna maksimalno, odnosno do 75% ukupnog troška izgradnju projektne dokumentacije za postavljanje fotonapona na krovove, da postoji niz kućanstava koji su ranije već prešli energetsku obnovu ili su kuće koje su relativno novo izgrađene, da zaista postoji interes i za ugradnju fotonaponskih elektrana, dakle malih elektrana koje bi osigurale samodostatnost pojedinih kućanstava. Kad bi svaki sedmi Križevčanin na svojem krovu proizvodio vlastitu energiju, Rajn smatra da bi se energetska neovisnost grada mogla postići do 2030. A da se ugradnjom solarnih panela doista racionalizira potrošnja energenata, znaju i u tvrtki Promit d.o.o. u kojoj se inače proizvodi transportna oprema. Na krovu tvrtke paneli su ugrađeni potkraj prošle godine. Tokom početka ove godine je bio završen sva testiranja mjerenja. Od 4. mjeseca elektrana u punom pogonu. Snaga je 100 kW. Do sada, do ovih podataka imamo, je ušteda je značajna, znači negdje se već oko 89%. Ljudim, ti podaci nisu relevantni, znači tek za godinu dana, s obzirom na situaciju i sa koronom i sa... Nije još rada cijelu godinu, ne znam što će biti u zimi, ali znači očekujem će uštede biti negdje 50-60%. Investicija je ukupna vrijednost negdje 1.200.000 kuna. Od toga je otprilike nešto oko 2/3 su sredstva europskih fondova, ostalo su naša sredstva. Po ovim podacima, ovaj naš dio, znači investiranja, bi se trebalo platiti negdje kroz 5 godina. Kao jedan veliki projekt je izgradnja fotonaponske elektrane od 5 MW, gdje smo partneri sa HEP-om i očekujemo sljedeće godine izgradnje. Trenutno je u fazi ishođenje građevinske dozvole i upravo izgradnjom te elektrane i predviđenom još jednom slične veličine u sljedećih 3 godine možemo ostvariti vrlo značajan postotak u ukupnom udjelu energetskog konzuma na području grada Križevaca. Kako bi pridonijeli stvaranju energetski neovisnog grada, u ožujku je dio Križevčana, investitora u sunčane krovove, osnovao takozvani KLIK, Križevački laboratorij inovacija za klimu, odnosno prvu energetsku zadrugu građana u Hrvatskoj. KLIK je mjesto za sva energetska pitanja građana i za stručnu pomoć na prijave na natječaje fonda, također i za sva ostala pitanja vezana za klimu i kvalitetu života u gradu. Isto tako želimo potaknuti građane da ulažu u obnovljive izvore energije kako u javne projekte, tako i na svojim vlastitim kućanstvima. Želimo ojačati lokalnu zajednicu kako bi sami postali proizvođači i opskrbljivači svoje električne energije. Želimo da naša električna energija u gradu Križevcima bude održiva i čista i želimo da zajedno sa građanima doprinesemo razvoju grada prema klimatski neutralnom gradu. U blizini Križevaca je i geotermalno nalazište, otkriveno još 80. godina prošloga stoljeća. Planira se istražiti mogućnost korištenja ove bušotine radi eksploatacije geotermalne vode, a za 2 godine i općenito geotermalni potencijal križevačkog područja. Za to je potrebno oko 3 milijuna eura. I to bi definitivno htjeli koristiti za toplinsku energiju, prvenstveno za javne zgrade, ali onda i za sustave zgrada koje su neposredno uz sam izvor. Uz već spomenutu punionicu u blizini razvojnog centra, koja je još u testnoj fazi, u gradu se za sada nalazi još jedna. Do kraja godine u suradnji s HEP-om trebala bi se postaviti barem jedna, a sljedeće godine njih još nekoliko u koje bi investirali neki poduzetnici. Budući da smo i dio projekta u kojem želimo promovirati korištenje mikromreža i korištenje novih tehnologija, bitno nam je to u ukupnoj prezentaciji tehnologije i dostupnosti za električna vozila, dakle razvoj mreža punionica
na području grada. I to nije sve. U posljednje tri godine u svim ulicama i na svim raskrižjima koja su bila u rekonstrukciji stavljena je LED rasvjeta. Uz to je nedavno grad pokrenuo postupak javne nabave za izmjenu cjelokupne rasvjete po ESCO modelu, prema kojem će se investicija isplatiti kroz uštedu u javnoj potrošnji električne energije. Već sada na ovim postavljenima ušteda iznosi i 75%. Preobrazba grada prema onom klimatski neutralnom uključuje i dodatno ozelenjavanje javnih površina kao i okretanje gospodarstva prema zelenim poslovima i održivoj ekonomiji, a sve dakako radi podizanja kvalitete života samih građana.